gospodina Škorića i Šarića koji su dali ostavke daleko prije njihovog uhićenja. Ali evo, jučer smo i čuli objašnjenje ministra pravosuđa, evo kako vama to zvuči? Gledajte, mislim, ja uvijek kažem, pa zbilja se ne moramo svi praviti bedasti. Ne možemo sad klimati glavom da, da, je, sve je to slučajnost, ili toliko i toliko ljudi prije uhićenja zna, pa možda nešto procuri. Pa gledajte, pa šta bi ja trebala vjerovat da su jedan i drugi došli do dubinske osobne spoznaje, da trebaju promijeniti karijeru, a onda je zločesti USKOK došao i u tom naumu ih je prekinuo. Mislim, pa ja to ne mogu vjerovati, jel? Ali, okej, okay. Ajmo reći ovako. Treba provjeriti. Treba provjeriti. I mi ćemo danas cijeloj opoziciji poslati prijedlog da izvješće o radu državnog odvjetnika za 2023. godinu, koje jest na dnevnom redu, da potpisima ubrzamo i dignemo na dnevni red, dakle da prikupimo potpise, što možemo bez problema napraviti unutar opozicije, da dovedemo Turudića u Sabor, pa ćemo ga pitati. Pa ćemo vidjeti koja su njegova obrazloženja za to. Jel to njemu, jel on to vidi kao slučajnost, jel on to vidi kao curenje informacije koje nemaju nikakve veze sa njim i njegovom institucijom u kojem to radi, nek to dolazi negdje drugdje. Ali ja ću, htjela sam vas podsjetiti, jer mislim da je dobro se to podsjetiti, zašto zapravo imamo ovu situaciju i kako ona funkcionira od kad imamo novog glavnog državnog odvjetnika. Ako se sjećate, kada je uhićen Horvat, premijer je bio izuzetno uznemiren i prozivao je DORH i tadašnju glavnu državnu odvjetnicu na način da je rekao da očito da DORH ima neki svoj razlog za ovakvu dramatičnu žurnost, pa i za korak koji se zove uhićenje ministra na dužnosti. Pa je rekao, ovo se dogodilo samo jednom krajem 90. godina i da on očekuje od DORH-a da obavijesti javnost šta je tako žurno bilo. On je bio osobno povrijeđen činjenicom da se njemu nije dojavilo da će mu hapsiti ministra na dužnosti. I evidentno je da se praksa obavještavanja promijenila od kad imamo novog glavnog državnog odvjetnika. I da je premijeru najbitnije da mu ne hapse ljude dok su na dužnosti. Jer onda on može reći to je bivši, to je ovaj, to nije moj, jel? Kao da nema ništa s time. Naravno da je tu sve jasno, pa bio je do jučer tvoj gradonačelnik, bio je do jučer tvoj saborski zastupnik, bio je do jučer tvoj direktor javnog poduzeća. Međutim, on smatra da percepcijski na taj način reže link između sebe i tih ljudi. I ono što mene zanima u toj njegovoj taktici, koju on može imati i može si ju željeti, ono, to je neka njegova taktika njegovog ureda ili PR-a, mene zanima sudjeluje li u tome institucija koja u tome ne smije sudjelovati. A to je DORH i USKOK. I to ćemo ispitati kad dovedemo Turudića u Sabor.